zadnjoj skupštini da će uputiti svi, svi slavonski zastupnici inicijativu da se promijeni zakon. A zapravo ih nisu. Stroge te pešu, ono je, pa kad neko snije, to je nije normalno, znači nekim odmima. A dobro živjeti. Prosvjedujemo zato što je neizdrživo živjeti u Bilju od komaraca. Mi imamo mali OPG gdje imamo mini životinje, dolaze nam turisti, dolaze nam djeca, slavimo rođendan, jel? I počeli su vam otkazivati rezervacije zato što ne može se izdržati. Osim toga, naše životinje imaju rane po sebi. Najviše su nam stradali zečevi, oni imaju izloženu njuškicu i onda se grebu i to se inficira i strašna je situacija. Renato Gardaš, privatni smještaj uz Barensku oazu. Kao što je kolegica rekla, imamo isti problem sa turistima, odgađa nam rezervacije, mi nudimo i dječju, imamo dječju igraonicu. Znači u popodnevnim satima nam jako teško suzbiti komarce, jer tu dolaze djeca, mala djeca, znači bude tu nekih 20 djeca i koristimo, moramo koristiti sprejeve koje koštaju svaki tjedan ili svaka 2-3 dana, koštaju 8 eura. Znači, tako, što se tiče da se glavricima tretira, tretiraju sva područja, okolina, Bilje i što tiče Kopačkog i cijela općina, kao i ujedni Kopački. Hvala. Tako.